Ministar inostranih poslova Izraela zajedno sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Igorom Radojičićem položio je u znak sjećanja na žrtve logora u Jasenovcu vijenac na spomenik Topola užasa ispred Narodne skupštine. U razgovoru sa predsjednikom Republike Srpske Liberman je naglasio da je potrebno unaprijediti saradnju Izraela i Republike Srpske na svim poljima. Govorili smo o različitim vidovima saradnje kao što su privreda, kultura i obrazovanje i nema sumnje da će naredni period biti ispoljen u implementaciji svega toga rečeno, a sa svoje lične strane učinit ću doprinos da to zaista tako i bude. Predsjednik Republike Srpske također je naglasio značaj još bolje saradnje i odnosa, kako na ekonomskom, tako i na svakom drugom planu. Da razvijamo naše potencijale, da naše kulture i naše obrazovanje budu korespondentni i da na taj način naši se ljudi zbližavaju. Na vlastitu želju prije zvaničnog sastanka s Dodikom, Liberman je prošetao Banja Lukom, ističući da se u ovom gradu osjeća spokojno i relaksirano. Ovaj gest izraelskog ministra naišao je na simpatije Banja Lučana, posebno ako se ima u vidu da izraelski funkcioneri imaju najjače obezbeđenje na svijetu.